Šta je to, Sofi? Šta je to? You know? He's not getting out. Oh, he's not getting out? No, he's from Utah. Šta je to? That's a rabbit. Zeko, jel? Zeko, jel? Wow. E, on znaš kako pjeva, i ovi male, on kanadinci. Kako? On znaš kako je pjeva, i ovi nema.